postupaka u ovom slučaju koje javnost sada već neki broj dana intenzivno prati. Mi smo bili izvijestili sve medije koje prate kako izgleda postupak koji vodi do izdavanja eventualno novog rješenja o drugačijem primjerenom obliku školovanja. I tada smo komunicirali i koji su to koraci i koji je otprilike vremenski okvir i unutar toga, kao što kažete, tako je naše očekivanje. Da bi, dakle, ovaj tjedan mi trebali, gradski ured je drugi na potezu, da tako kažem, nakon što od stručnog povjerenstva škole zadobijemo takav zahtjev i očekujemo da će to biti ovaj tjedan. Pa što se tiče eventualnih prozivki, ja sam više puta u proteklih par tjedana komunicirala da za ovako rješavanje ovako složene situacije je doista potreban konstruktivan pristup svih. Mislim da i javnosti i svim drugim, dakle i roditeljima koji prate ovaj slučaj u svim drugim zagrebačkim školama posebno smeta i opravdano smeta kad institucije koje su nadležne samo prebacuju lopticu. Dakle, Grad Zagreb to ne radi, mi smo vrlo jasni u podršci školi, što je naša i zadaća kao osnivača. Svaki dan smo, gradski tim je u školi, pruža svu potrebnu podršku i vrlo transparentno komuniciramo kakvi su propisi. A propise propisuje nadležno ministarstvo obrazovanja, znanosti i mladih. I prema takvim propisima ovo je postupak koji se provodi. Dakle, stručno povjerenstvo škole na temelju novih saznanja, dakle cijela stručna služba i školski liječnik i tako dalje, prikupljaju dokumentaciju zdravstvenu i ostalu koju će uputiti Gradu Zagrebu i na temelju koje se može izdati drugačije rješenje, ovisno što se u tim, dakle, mišljenjima stručnjaka nalazi.